Proveću, dobro jutro, završiti s njima. Ove prve su tužne, odnose se na Vukovarce, 142 stana u vukovarskim višestambenim zgradama na adresi Dunavska 5 i 7. Zaposlenici županijske uprave Vukovarsko-srijemske županije, Opalači Srijem i Ureda državne uprave su bez grijanja. Bojim se da će tako i ostati, obzirom da se duguje prvom plinarskom društvu preko 5 milijuna kuna. Ali utješno je to što je potpredsjednik vlade i ministar regionalnog razvitka i fondova EU-a Branko Grčić rekao da građani ne mogu ostati bez grijanja, pa se sad čekaju sljedeći potezi. U želju da se taj problem riješi, mi ćemo se pokušati malo zagrijati jutros i razveseliti. Sad vidim, jel sve spremno ovdje? Je ovdje i ovdje je dobro. Dobro, jel to pomaže jutros za ovo vrijeme? Inače, vrijeme u Osijeku, kao što vidite, pomalo maglovito, hladno. Jutros je bio 1 Celzijev stupanj u 6 sati, sada je svega 4,5. Danijela Perić s nama. Dobro jutro. Dobro jutro. No, ostaje ono pitanje. Da, pomaže naravno, iako baš za stajanje ne toliko, znači mora se ipak biti malo aktivniji. Denis Ćosić isto s nama iz Crvenog križa. Dobro jutro i vama. Akcija kreće u 11 sati, o čemu je riječ? Pa da, zapravo radi se o programu prevencije pretilosti. Hrvatski Crveni križ organizira male lokalne projekte svuda po Hrvatskoj. Evo, Osijek je danas na redu. Od 11 sati imat ćemo ovdje jedan rekreativni program s naglaskom na vježbu, odnosno tjelesnu aktivnost, i potrebu da svako od nas zapravo barem pola sata dnevno odradi neku tjelesnu aktivnost, a sve sa ciljem prevencije pretilosti. Zapravo, problem je najveći to što u većini zemalja svijeta, pa tako i u Hrvatskoj, se javljaju bolesti koje su uzrokovane pretilošću, kao što su kardiovaskularne bolesti, neke maligna oboljenja i dijabetes. Naša ova današnja manifestacija, osim mjerenja krvnog tlaka i šećera, je naglasak zapravo na toj tjelesnoj aktivnosti. Danijela, kad dođu kod tebe, udruga je vaga u pitanju, i moraju li odmah stati na vagu, kako to ide? Pa ne moraju, samo ako žele. Bilo bi dobro, s obzirom da naravno rezultati su vidljivi već nakon mjesec dana, ukoliko su redoviti i na našem rekreativnom programu Zumba Fitnessa. To izgleda kako? Teško, lako, pa to je, brzo, pa zapravo naporno. Imamo i prilagođeni program, sada je po novom Zumba Gold za žene starije životne dobi, za one sa prekomjernom tjelesnom težinom, za osobe koje su u rekonvalescenciji, dakle nekoj vrsti oporavka nakon težih bolesti, tako da imamo stvarno i onako brži tempo za mlađe i za one koji žele recimo skinuti koji kilogram viška, pogotovo u predjelima bokova i ostalo, dobro. Danas u 11 ćemo samo još jednom reći, evo dok pokazujemo plakat, dakle ovdje će biti i šator, sve će biti spremno, za koji trenutak zapravo već krećete u pripremu? Upravo tako, evo, za koji trenutak će se oprema postavlja, znači u suradnji sa upravnim odjelom grada, sa medicinskim fakultetom, udrugom Vaga i Crvenim križem. Ovdje će biti jedan stvarno moving, onako, od plesa, od mjerenja tlaka i šećera do savjeta o zdravoj prehrani, podjela edukativnih materijala i slično, pa evo pozivamo naše sugrađane. Da ćemo Danijelu zamoliti da nas malo rastigne. Imaš neki kratak program nam izvest? Može, naravno. Evo tamo prema kameri. Mi ćemo pobjeći odavde, mi ćemo dotle pobjeći. Ruke, poštovanje. Znači, na bokove, na ramena, gore i na stranu. I tako naravno može i brže. Pa o dobroj i lošoj stvari. Dakle, jabuke nisu otišle u Rusiju, ali će ostati ovdje kod nas i bit će podijeljene ustanovama, bit će podijeljene školama, bit će podijeljene domovima. U jednom od domova i jesmo, tu i je s nama ravnatelj Doma za odgoj djece i mladeži u Osijeku, gospodin Mato Lukić. Dobro jutro. Dobro jutro, želim. Evo, došle su jabuke. Svaka čast. Evo, ovim putem zaista preostaje mi zahvaliti se klasteru Slavonska jabuka i dragim ljudima koji su organizirali ovu donaciju. Ja moram priznati da oni su jedni od rijetkih, inače nas vole obići u ovakvim donacijama. Mi skrbimo o 50 mi skrbimo o 50 korisnika na stalnom smještaju u ovoj ustanovi. Ovo je zaista, zaista hvale vrijedna donacija i hvala vam još jednom. Zahvale idu Stjepanu Zoriću, predsjedniku klastera Slavonska jabuka, koji je zajedno sa ministarstvom zapravo organizira ovu dostavu jabuka po našem terenu. S nama i Josipa Zorić, vlasnica obrta. Josipa, je li teško ovih dana nositi te jabuke ili je teža ova papirologija sa Europskom unijom?
papirologiju. Da, bilo je malo teško s papirologijom, međutim riješili smo i to. Drago mi je da smo konačno uspjeli krenuti s isporukom i eto, nadam se da će im se svidjeti jabuke. Jabuke dobre? Jabuk urod je odličan, evo, isporučili znači, smo. Svi se žale ove godine da je loša godina zapravo za voćar. Da, nama je godina bila odlična. Da. Vino mirišu jabuke, barem da to možete osjetiti. Stjepane, ovo sa Europskom unijom, dobro, loše. Evo, jučer smo bili kod ravnatelja doma za umirovljenike, pa je baš upotrijebio tu rečenicu, dobro, a loše, jel? Da, dok nekom ne svane, dok jednom ne svrkne, drugom ne svane. Tako je. Evo, mi započinjemo akciju povlačenja jabuka sa tržišta i doniramo ustanovama koje nam je propisalo Ministarstvo poljoprivrede koje je odredilo. Inače, to je akcija u sklopu realizacije programa nadoknade štete hrvatskim voćarima koje su pretrpili zbog sankcija Europske unije i embarga Rusije. Inače, cijela akcija je vrijedna preko 12 milijuna kuna. Je vrijednost jabuka koje možemo povući sa tržište i donirati ustanovama koje su Klaster Slavonska jabuka drugdje u Hrvatskoj? Pa evo, mi smo prvi počeli akciju, mi smo samo slučajno uspjeli prikupiti dokumentaciju. Agencija za plaćanje o poljoprivredi odrađuje cijeli proces, vodi cijeli proces i kontrolira cijeli proces, onda se moramo uskladiti. Sve mora imati svoje markice. Tako je, mora imati svoje markice i poljoprivredni inspektor nam je pregledao robu, uredno ovjerio, izdao deklaraciju, certifikat i to je bio uvjet da možemo isporučiti primaocima. Tako da, inače 4050 tona je određena kvota Hrvatskoj za isporuku. Nadamo se. Očekivali smo da će to biti možda veća,